I predsjednica na odlasku Kolinda Grabar-Kitarović dan nakon izbora, kako doznajemo, provodi u krugu obitelji. U sinoćnjem govoru rekla je kako ostaje u Hrvatskoj, da treba završiti doktorat, ali da će prvo uzeti 10 do 15 dana godišnjeg odmora. Protukandidatu Milanoviću je čestitala u govoru, a kako neslužbeno doznajemo, s njim se i čula telefonski. U njezinoj rodnoj općini Jelenje danas razočarani što nije osvojila drugi mandat. I pružam ruku Zoranu Milanoviću da pokažemo da ovaj prijenos vlasti može biti civiliziran, da se dogovorimo, da ga uputim u sve što sam radila i da se nađemo i prije nego što bude službeni prijenos vlasti. Zašto bi bil tužan? Pa ni polomila noge, pa ona nije invalid, ona je vredna, ona je sposobna, ona će napraviti sve živo. Kamo hoćeš kuće, ona mora pojenati kraj svita. Vjerujem da ona neće stati na ovome i da njezin politički kraj ovo nije, nego će nastaviti svoje djelovanje u interesu Hrvatske, u interesu svoga kraja i svega ostaloga.